Mi smo večeras na tvrđavi Barone zbog šibenske projekcije filma Pelikan. Ovo nam je već sada 8. sezona ljetnog kina Barone, a u međuvremenu smo prije 2 godine otvorili i kuću umjetnosti Arsen i filmski dio u njoj. Napokon u Šibeniku imamo nezavisno kino u kojem možemo gledati svjetske nezavisne naslove. Pelikan je film o čovjeku koji se ne osjeća ugodno u svojoj trenutnoj koži i traži izlaz iz toga. On je golman, on se zove Josip, on je došao u toplice na oporavak od ozljede koljena i pratimo njegovu unutarnju i vanjsku avanturu. Film Pelikan nekakvoj suštini istražuje ono što mi jesmo, što možemo biti i što zapravo znači biti baš mi, a ne netko drugi. Matija i ja smo prije svega imali jako puno sreće što smo radili baš sa Filipom. Osim što je darovit, kreativan, on je i sjajno organiziran redatelj. Okupili smo ekipu za koju smo baš bili sretni da možemo, s obzirom da se po Hrvatskoj puno snima i lijepo je kad u takvim okolnostima možete dobiti baš one ljude koje ste htjeli. Cijela ekipa je zaista punim srcem radila sve snimajuće dane i kasnije u postprodukciji. Iako je bilo sigurno izazova kako uvijek snimanje filma nosi, zapravo sada se realno niti ne sjećam ničega od toga, nego su samo ostale nekakve kao dobre stvari koje su se dešavale, neki taj dobar kreativni impuls u kojem smo radili. Kad je dobra ekipa, kad su to sve vješti profesionalci oko vas, kad su to dobri ljudi, onda se stvarno može sve napraviti. Drago mi je da je Pelikan krenuo na ovo svoje putovanje sad po hrvatskoj obali, po otocima. Želja mi je da se film svidi našoj publici i da u njemu uživaju. Bilo je smiješnih trenutaka, bilo je malo twistova na kraju. Bio je jako drugačiji i jako zanimljiv. Jako mi se svidio humor u filmu. Dosta je onako specifičan i nježan, ali oštar. Mnogo mi se svidio, preporučila bih svakom da dođe, jer je ovo stvarno nešto se treba pogledati. Dao je na razmišljanje, na neki način ono, uvukao kompletno i u radnju, i u ambijent, i u likove. Pa wow. I to u posljednje vrijeme jako često kažem kad gledam hrvatski film. Publiko draga, dođite u kina, gledajte film Pelikan. Igramo po cijeloj hrvatskoj obali do kraja ovoga ljeta.